Srdačan pozdrav cijenim gledatelji internet televizije Prvi TV. U sportskim minutama danas razgovaramo sa trenerom Hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski, Hrvoje Vlašićev. Dobrodošli u studiju. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima. Gospodine Vlašić, u ABA ligi 2 u okviru četvrtog kola pobjedili ste utorak ekipu Ohrida iz Makedonije dosta lako. 93-62, mali osvrt na utakmicu. Dobro, utakmice, najgore su u principu te utakmice protiv protivnika gdje ste praktički već upisali pobjedu. S obzirom da Ohrid je poražen katastrofalno u zadnjem kolu od Vrca kući, mislim da samo se nameće na neki način da je to momčad koja, eto sad čim počne utakmica, vi već vodite ne. A naravno treba se za sve to i takako dobro pomučiti. Ovo je važno psihološki prijatelj ekipa. Mislim da smo, osim prvih nekoliko minuta, da smo bili dosta ozbiljni i to odmah automatski pokazuje da je momčad vrlo ozbiljna i da zna svoje obaveze, svoje zadaće koje ima kroz sam tijek utakmice koje mora ispunjavati, tako da se baš na takvim utakmicama i na neki način isprofilira i gradi se još jedan segment momčadi, kao što je ta nekakav pristup maksimalno ozbiljan i da jednostavno vi praktički radite one stvari koje vi morate raditi i koje ste utrenirali bez obzira na protivnika. U drugoj ABA ligi imate učinak od 2 pobjede i 2 poraza. Kako ste vi zadovoljni učinjeni? Ovako, što se tiče utakmica koje smo pobijedili, to smo igrali kući. Bosna i Ohrid. Ove dvije koje smo izgubili, igrali smo vani. U svim tim utakmicama mi smo imali, recimo, kući imamo dosta dobrih perioda igre i nemamo nekih propadanja kroz sam tijek utakmice. Što se tiče utakmica koje smo igrali u gostima, 35 minuta smo igrali, 37, 33 u Splitu, vrlo dobrih i u tom jednom intervalu vremenskom nekih 5, 6, 7 minuta mi smo izgubili utakmicu, izgubili korak, izgubili ritam. A što je recimo suprotnost od utakmice koja je bila u Novom Mestu, Kad smo loše počeli. Dakle, uvijek jedan dio koji i sad mi moramo smanjiti crne minute na gostovanjima, iako vidimo kroz cijelu ligu da se jako teško dobija na strani, jer su to izuzetno iskusne momčadi, već svaka momčad ima po 3-4 iskusne igrača, kao što na kraju krajeva imamo i mi, i svi čuvaju taj domaći teren, a što uhvate na strani, to je veliki kapital. Mislim da mi imamo kvalitet da to možemo napraviti, možda već u sljedećem kolu, ali moramo imati što manje crnih minuta, dakle ne smijemo imati jedan potpuni pad, jedan nedostatak nekakve kreativnosti ili čitanja igre u tom periodu i onda samim tim, onda čim ste dugo unutra, možete očekivati onda i kvalitetni rezultat. ABA Liga 2, prvi put u Mostaru, koliko to znači za klub, za vašeg košarkaša i za publiku u Mostaru? Pa mislim da za svih znači dosta, jer jedno je novo natjecanje, dolaze momčadi koji nisu iz samog ovdje užeg dijela, nego dolaze iz malo iz regije i tako dalje. Ima tu dobrih momčadi, svi su se potrudili ulaskom u ovu ligu da je što dostojnije reprezentiraju i svoje mjesto, grad i odakle dolaze, i da su ti klubovi se zbilja potrudili da naprave svi dobre momčadi. Tako da ima se što vidjeti. Sigurno da možda sigurno više da, publike na domaćim utakmicama. Pa ja bih volio da ima više publike, međutim to će ja uvijek govorim, momčad treba na neki način ući u kontinuitet pobjeda nekih, onda ljudi dolaze. Ja bih volio, jer nama je puno lakše ostvariti neke pobjede, pogotovo u nekim utakmicama kojima smo tu negdje s protivnikom, uz punu dvoranu i uz podršku publike. Evo, prvenstvo Bosne i Hercegovine, dobar start, 3 pobjede na otvaranju sezone na domaćem parketu, pobjeda nad ekipom Studenta, pobjeda protiv Bosne i Stomu Staru i pobjeda kod ekipe Mladosti u Mrkonjić gradu. Hoće li biti možda u prvenstvu prilika da možda odmorite neke ključne igrače? Vidjet ćemo, zavisi od protivnika, zavisi od gdje igramo utakmice, tako dalje. Nama je uza sve ovo, nama je prioritet BiH Liga, koju moramo odigrati, koju moramo biti u vrhu da bi imali kontinuitet igranja eventualno i do godine u drugoj ABA Ligi i tako dalje. Tako da, pa zašto ne, i mislim i što ušli i napravili korak više nego smo bili prošle godine. Tako da treba ići utakmicu po utakmicu, mislim da smo krenuli dobro u prvenstvo,
ne gledam samo rezultatski, nego vidim na koji način igramo sada i mislim da imamo puno rezervi, da možemo se još bolje ukomponirati, utrenirati i tako dalje, ali kad uvijek govorim, ovo je praktički tek početak, ima još 6-7 mjeseci igre, tako da ne bi bilo dobro da su do danas potrošene sve rezerve koje imamo i tako dalje. Imamo apsolutno puno rezervi koje će samim igranjem dolaziti do izražaja. Zrinjski i Spars imaju po 3 pobjede na otvaranju sezone, ekipa Slobode također je bez poraza, također i Široki, koga možda još vidite tu u vrhu BiH košarke, naravno uz Bosnu koju ste već 2 puta porazili ove sezone. Pa dobro, mislim da je to. Mislim da će to biti i da su to momčadi koje su ozbiljne i govorim, mislim da, tvrdim da će sigurno biti puno dosta zanimljivih utakmica kroz BiH ligu. Ove godine bit će tu interesantno, vrlo interesantno natjecanje i za mjesec, dva dana će se isprofilirati taj vrh i vidjet će se stvarno ko će ostati gore. Moramo se osvrnuti na ABA ligu, prvu ABA ligu gdje je u vrhu ekipa Budućnosti, tu su još Crvena zvezda, Partizan, CDVita, nažalost vaš matični klub, možemo tako reći, Zadar je na dnu, pribojavate li se možda najgore scenarija za Zadar i možda ispadanje iz ABA lige? Pa ne bi možda, mislim da i tamo rana faza natjecanja što se tiče vrha gore, to je po meni nešto što je očekivano. Očekivano, sad je pitanje tu kako će se brojke zavrtiti od 1 do 4, ko će na kraju biti tu na prvom mjestu, ko će biti, ali mislim da su to momčadi koje su u play-offu, koje će se boriti, odnosno u Final Four. Što se tiče Zadra, vidim da imaju jako puno obaveza vezano sad ove godine uz Zrinski, koji mi je ono, praktički i jutro i večer i dan, tako da samo o tome razmišljam, toliko puno utakmica imam, ono što stignem, pogledao sam nekoliko utakmica, mislim da sad imaju nekakvu širinu, imaju roster i vjerujem da će se kroz ligu malo se i sigurno popraviti, da će izbjeći to ispadanje. Moramo se osvrnuti na hrvatsku košarkašku reprezentaciju, osmina finala na Europskom prvenstvu, ispadanje od reprezentacije Rusije. Dosta su bila velika očekivanja nakon poraza od Rusije, dosta razočaravajuće za hrvatsku košarku. Na kraju je Slovenija postala naš susjed europski prvak. Mi s jedne strane radimo stalno radimo taj veliki pritisak prije odlaska na neka natjecanja. S druge strane, kad razmišljaš malo bolje, mislim da imamo nekakav da imamo neki kvalitet. Ali ja mislim da treba raditi korak po korak, da se treba dobro posložiti, da treba, ne mogu ulaziti, nisam previše kontaktirao sa kolegama i tako dalje, nisam nekakve informacije, nemam puno iznutra, tako da mi je teško govoriti. Ono što je činjenica da stvarno u zadnje vrijeme dolazimo tu nokaut fazu i tu ispadamo. Možda bi trebali, vjerojatno će sad to vremenom neki igrači neće igrati više, treba naći nove, stvarat će se nova kemija nekakva, stvarat će se novi neki odnosi, naravno uz ove koji ostaju i dalje, koji su nosioci kvalitete, prije svega mislim na Bojana i Bogdanovića i Šarić, i priključenje ovih ostalih igrača i neka nova vremena i polako stvaranje kulta jedne reprezentacije koji mislim da nam je nužan u ovom momentu. Zabrinjava ipak činjenica kada je u pitanju hrvatska košarka, što klubovi primjerice Cibona, Split, Zadar ne stvaraju više toliko veliki broj mladih košarkaša kvalitet kao što je to bilo nekih prethodnih godina. Slažem se, činjenica je da smo puno veću produkciju igrača imali prije 15 godina. Da smo imali puno više, praktički ove godine imamo jednog, mislim, euroligaškog igrača Simona, da, što se tiče hrvatske košarke. Dakle, mislim da je tu nužan jedan zaokret, nužan drugačiji pristup, nužan jedan drugačiji odnos prema svemu tom. Tako da nas čeka jedan veliki posao. Mislim da pojavom velikog broja sportova drugih, djeca više ne idu samo isključivo u one sportove koje su išli prije, tako. I mislim da u principu se treba izboriti, treba tražiti djecu koja su talentirana, treba im pružati priliku i onda je to posao. I onda ćemo na kraju krajeva očekivati od njih i nekakve velike rezultate. Evo, kada su u pitanju mladi košarkaši, moramo spomenuti tu i mlade košarkaše Zrinskog, tu su u aktualnom kadru seniorske momčadi, Golemac, Kuzman, Mario Petić, kada će možda oni dobijati nešto veću priliku nego što je to bilo do sada?
Pa dobro, oni će, nije jednostavna ova natjecanja, nisu jednostavna, tako da treba tu i tu na neki način treba biti oprezani kad, u kom momentu, kome da šansu da ne potone, da ga ne izgubite, da mu nađete neke kvalitetne minute u kojima on igra sa maksimalnom odgovornošću. Meni nekakva igra na 20 razlike ili tako dalje, ako pričamo o nekom razvoju igrača, isključivo mi je bitno da je on u nekakvim živim minutama igre, u nekakvim minutama kad se nešto događa. Isto tako, ne smijemo zaboraviti, imamo ovaj omladinski pogon, imamo trenutno momčad juniora Zrinskog koja jako dobro igra, koja je pobjedila je prošli tjedan, mislim da su i protiv Širokog dominantni, tako da čestitam ovim putem i njima i treneru Zelenike. Tako da ovaj, mislim da imamo taj mladi kadar, samo treba pričekati, treba stvoriti vrijeme i onda je onaj vrlo osjetljiv prijelaz između juniora i seniora. Tu su stvari gdje se praktički iz jedne dječje košarke prelazi u nešto ozbiljno i onda to su nekakva druga pravila i drugi zahtjevi. Naravno, uz onaj dio talenta koji vi možete, ja to uvijek gledam kroz nekakvu napadačku igru, ti igrači će sigurno participirati u igri. Međutim, njihova obavezan dio igre koji moraju kroz obranu, moraju kroz trčanje, kroz ovaj radni dio, tu moraju biti na visokom nivou. I mislim da su to kriteriji za ulazak u ozbiljnu košarku. Prvenstvo Bosne i Hercegovine imali smo takozvano zaštićeno godište prema kojem jedan igrač mlađi je uvijek morao biti u početnoj petorci. Koliko je to dobro ili loše bilo za mlade košarkaše? Sad imamo tri da moraju biti na klupi, ali ne moraju biti u igri. A ovo što se tiče ovog pravila koje je ukinuto. Pa vjerovatno time što je ukinuto su vidjeli da nije dobro. Jer na neki način davat nekome na silu, ja sam gledao i pratio godinama šta se događa kasnije s tim igračima. Neki imaju jednu ulogu godinu dana dok imaju pravilo da su oni zaštićeni igrači, nakon toga više nemaju. Mislim da se radi na neki način medvjeđa usluga tim igračima. Mislim da svak bi dao nekom talentiranom momku prostor, onom za kojega zna da će stvarno biti, da će igrat ozbiljno, i da se on na neki način mora izboriti za to, a ne da vi njemu dajete praktički po pravilu nekome minute. Ja sigurno nisam za to i uvijek sam da se igrači na neki način sami izbore i da je ono što je nekakva procjena i vas, i odnosno kluba ili stručne politike kluba, tako da mislim da je to jedini put koji je pravi. Evo, vratimo se ponovno na utakmice Zrinskog. Sljedeća utakmica je u ponedjeljak Kup Herceg Bosne, ekipa Studenta, zatim u srijedu gostovanje u ABA Ligi 2 kod ekipe Borca u Čačku. Da. Ovo vikend smo slobodni, ne igramo ligu sada, ali su nam onda dvije utakmice u ponedjeljak i u srijedu. Malo nam je to onako zbijeno, ali nemamo drugih termina u kojima se to može odigrati, pa to moramo odraditi. Studentom smo igrali već u pripremama, jednu utakmicu igrali smo već u prvom kolu. Jedna momčad koja je, po meni, koja je vrlo interesantna, koja igra je dobro, možda mogu reći da nisu imali malo sreće na otvaranju, kroz samu ligu. Odigrali su protiv Sparsa koji su izuzetno jaki, jednu utakmicu koju su cijelo vrijeme bili unutra. Odigrali su na strani protiv tog Radnika isto tako, tako da mislim da će biti vrlo zanimljiva utakmica, ali onda nas čeka jedno dugo putovanje i ta utakmica ABA Lige u Čačku protiv momčadi koja je dosta iskusna, koja je dobra, koja isto, ima isti skor kao i mi, koja igra kući naročito dobro, tako da na neki način veselim se tom jer očekujem jedan novu utakmicu da vidim šta smo radili, gdje smo praktički i vidimo u kojem smo stanju trenutno. Evo, u subotu, znači, poslije utakmice u Čačku, očekuju vas domaći utakmicu sa ekipom Vogošće, možda poruka ovim putem navijačima, svima koji vole košarkaški klub Zrinski. To nam je treća od ponedjeljka. Sigurno bi prvo pozvao svih, jer puno je ljepše igrati u onom ambijentu kad je dvorana popunjena, kad su ljudi unutra, kad se čuje podrška, pljesak sa tribina, sigurno da je puno onda lakše i raditi, onda to sve nekako ima i više smisla. Bilo tu lijepih zakucavanja na prethodnim utakmicama, lijepih poteza, ima se što vidjeti? Je, sigurno i to je ono na čemu mi težimo, da je ne samo što želimo da to rezultatski bude, nego da ipak imamo, da ipak ljudi imaju što vidjeti. Spomenuli ste jednom prigodom da će biti neki pojačanja kada je u pitanju ekipa Zrinskog, hoće li biti nešto u skorije vrijeme? Za sada je to trenutno, mislim da ne.
da nećemo sad ništa raditi po tom pitanju. Gospodine Vlašić, hvala vam što ste bili gosti Internet televizije Prvi TV. Želim puno uspjeha. Hvala. Poštovani gledatelji, vam hvala na pozornosti i lijep pozdrav.